Usvajanjem strategije sporta i sportske infrastrukture grada Dubrovnika započeo investicijski val u sportsku infrastrukturu u koju se nije ulagalo punih 30 godina. Prvi projekt koji smo realizirali je hangar jedriličarskog kluba Orsan. Nakon toga Gospino polje je dobilo novo, moderno nogometno igralište sa popretnim sadržajem. A u Mokošici je u potpunosti obnovljena i opremljena judo dvorana. Dok smo u Gospinom polju napravili dvoranu za borilačke sportove, također smo završili projekt uređenja gradskog bazena koji će u nadolazećem razdoblju biti dom prvog muzeja vaterpola u svijetu. Čast je ulaganjem u sportsku infrastrukturu razvijati sport.